Noć hrvatskog tenisa u organizaciji Hrvatskog teniskog saveza okupila je u zagrebačkom Westinu naše najbolje igračice i igrače, te nas je sve skupa prisjetilo na vrhunske rezultate koji su postignuti u proteklim godinama. Što pojedinačno, što u parovima, od turnira Grand Slamova do Davis Kupa, sve smo to osvajali, a prisjetili smo se i onih koji su uveliki doprinijeli hrvatskom tenisu. Jedan od njih je Nikola Pilić, koji je primio nagradu za životno djelo. Pa slušajte, znate šta je, žao mi je što je Ćorić povrijeđen. Marin je relativno imao lošu godinu, ali ja mislim da on još uvijek dobar igrač. Ćorić, ako se izvuče iz svoje povrede, mislim bio je 11. 12. na svijetu, igrao je dobro, popravio se. Osvojili su Davis Cup, ta ista ekipa, mislim to je veliko priznanje, bez obzira ko je bio u finalu, ko nije, treba to osvojiti. A ja mislim, onda imamo i žene koje su dobre, Bekić i Martić su od 22 do 28. Mislim, možemo biti zadovoljni, ali možemo biti bolji. I još jedno pitanje, Hrvatska teniski autoritet u svijetu, je li je nakon svega ovoga, ako posljednjih godina, po vama? Pa ja mislim da je. Slušajte, mala država sa puno kvalitetnih igrača. Evo, veselimo se da smo uspjeli okupiti naše tenisačice, tenisače, prijatelje bijelog sporta, sponzore i naravno trenere i sve ljude, djelatnike u tenisu. Nekako se cijelo vrijeme provlači jedna dobra energija u ovom ženskom i muškom tenisu, barem ovu večer. Je li to možda dolaskom na čelno mjesto vaše ili je to zbog prve večeri koja je gala, teniska večer? Uvijek je atmosfera najbitnija. Jedan čovjek ne može napraviti ništa, ali zajedničkim snagama sigurno da možemo puno napraviti za tenis, za naše mlade generacije, nove koje dolaze, a priznanja i biti ponosni za ovo što naši tenisačice i tenisači rade, predstavljaju Hrvatsku i sami Hrvatski teniski savez u svijetu na svim svjetskim turnirima. Nikola Pilić, teniski nestor, kaže Hrvatska je autoritet teniski u svijetu. To obvezuje na neki način. Apsolutno imamo šta reći u tenisu, evo naši tenisači vidimo na samoj ATP listi koliko smo zastupljeni u top 20, a djevojke isto i Dona i Petra, možemo evo veseljem reći da stvarno idu naprijed i očekamo ih uskoro u top 10, nažalost nisu s nama, već su u Kini, ali jedan gospodin Pilić koji je stvarno autoritet u hrvatskom tenisu ima šta reći i njegova riječ sigurno puno znači. Posebna priznanja za vrhunska ostvarenja primili su Marin Čilić, pobjednik US Opena, te osvajač Davis Cupa, Ivan Dodik, četverostruki osvajač Grand Slamova u parovima, Mate Pavić, trostruki osvajač Grand Slamova u parovima i također kao i Dodik osvajači Davis Cupa. Tu su još Borna Ćorić, Nikola Mektić, Franko Škugor, Viktor Galović i izbornik Željko Krajan. Ima još vremena do Madrida, nadam se da ćemo svi biti zdravi. To je prvo i osnovno, a motivacija i dalje tu. Veže nas ta sjajna atmosfera u ekipi, uvijek dobre volje, uvijek nam je veoma drago kad se ponovno sastanemo, tako da se nadam da ćemo svi biti u punom broju i naravno da ćemo krenuti sjajno i sa turnirima u narednom periodu da budemo u pravoj formi za kraj sezone. Je li ovo znači da sa predsjednicom dolaze neki novi vjetrovi, neki novi momenti? Pa nadam se, evo, sa novom predsjednicom došao i novi naslov, tako da vjerojatno sve ide u pozitivnom smjeru. Kako si zadovoljan svojom godinom? Sada? Pa zadovoljan sam jako, pogotovo prvim dijelom godine, sad malo u zadnje vrijeme nismo imali najbolje rezultate, ali to je tako, dođe jedan period kad treba i to proći. Mirjani Lučić pripala je nagrada za osvojeni Australian Open 98. Ivi Majoli za Roland Garros 97. Goran Prpić primio je priznanje za olimpijsku medalju 92. sa Goranom Ivaniševićem, koji je osvajač Wimbledona 2001. Također Ivan Ljubičić i Mario Ančić za osvojene olimpijske medalje i Davis Cup 2005. godine. Napokon, evo, da su se nešto organizirali, da se sve skupimo na jednu večer, podružimo, popričamo i humanitarne svrhe ili pomognemo koliko možemo. Prvo, kako si ti? Samo nemoj reći opet da je ruka u problemu. Pa, krenula sam lagano, ne sam s uzastom opticom igrat, nije još ništa na terenu. Ali doćemo i do toga skoro. Kad planiraš ili što planiraš, kakve su namjere u ovoj 2019.
Hoćeš pokušat bar nešto raditi u okupu? Da, pokušat ću sigurno igrati do kraja godine, a plan iz nekakve turnire možda drugi, treći mjesec sljedeće godine, to se ovisi posjećaj kako će ruka reagirati na napore. Zadnji put kad smo se družili, veliki problemi sa ženskim tenisom, rezultatski puno priča onih zakulisnih, kakva je u stvari situacija izbornik, izbornica u stvari, igračice? Pa iskreno ne znam situaciju sa izbornika, izbornica, to ostaje, ne to savjet odlučuje, ja mislim, a što se nas tiče, mislim, mi su svi super, cure stvarno super igraju, trenutno imaju odlične sezone i nadamo se da ćemo imati svijetu budućnost svi. Sjajna večer, puno vrhunskih tenisača, užasno se veselim vidjeti sve. Došla iz New Yorka prekjučer, bio odličan turnir naših cura, tako da evo ga. Znaš, zato je ono puno pitanja za tebe, ali da. Daj nam reci ono što želiš reći. Pogled, ženski tenis, reprezentacija, igračice, nekako stalno ti muški su nam u prvom planu. Pa je, vrijeme je malo za ženske, jel da? Mislim da cure igraju odlično i Petra i Dona, evo Petra je danas pobjedila u Kini, tako da je u polufinalu i stvarno mogu reći da jedna i druga igraju odlično i da će vjerojatno kroz tjedan dva ući u top 20, ali mislim da im je i top 10 blizu. Tako da se nadam da evo ubrzo sa potpunom reprezentacijom. Hoćemo li preskočiti više tu ovu prepreku da se malo maknemo iz ovog ranga? Nada. Mislim, evo došao je taj novi format Fed Cupa. Za sljedeću godinu se zna domaćin je dobio val kartu Mađarska i Čehinje koje su po rankingu najbolje, ali ide po rankingu. Znači, ako će naše cure godinu iza biti i Dona i Petra u vrhu, vjerujem da napokon i nama slijedi jedna val karta. A što se tiče ove grupe u kojoj jesmo, ja uvijek naglašujem, znači, mi smo dva ili tri puta bile u potpunoj ekipi sa Anom, sa Donom, sa Dariom, ali evo, izgubiš od Rumunjki, od Srbije, od, mislim, cura koje su isto kao i mi, znači 50-50 su šanse. Ali ja uvijek vjerujem i pozitivna sam i doće i naš 5 minuta. Sretan rođendan, kralj. Hvala lijepo, ali ako se nastave poslije 40, to... Ko kaže? A ja kažem. Kako si? Dobro je, drago mi je što sam tu, drago mi je što je tenis napokon dobio ovakvu neku svećano, svi imao neke noći i večere, a tenis, možda jedan od najtrofejnijih hrvatskih sportova, Grand Slamova, dva Davis Cupa, toliko uspješnih generacija i drago mi je da ćemo se večeras prisjetiti lipih i dobrih trenutaka u zadnjih 20-30 godina. Što kaže trenutni svjetski tenis, u njemu si maksimalno? Pa trenutno kaže da je Rafael Nadal na 19. Grand Slamu, da ozbiljno se približio Rogeru, da ćemo oboriti rekord sigurno i da ćemo zadalje vidjeti šta će biti. Jesi naša konačno, stvarno pitam još jedno bilo, jesi naša konačno onako pravog frajera uza se poput Đoković? Ovako, dobro se slažemo. Pa slažemo se super, pa mislim to je balkanski mentalitet jedan koji... Razumimo se jako dobro, ne moramo ni puno ni pričati da se razumijemo, zbilja smo proveli odlični 37 dana sa skupa od priprema u Marbelji do Cincinnatija, nažalost desilo se to što se desilo i nadam se da će se šta prije vratiti i probati oboriti sve te rekorde koji ga čekaju u budućnosti. Evo dva samo brzo poteza nogometa, Leo Messi ili Ronaldo kad si spomenuo? Meni Messi. A pratiš Hajduka? A ne, ti pratiš. Hvala ti.